Koliko puta si doživio da te netko pogrešno shvati? Da o tebi širi laži, ogovara ili čak otvoreno napada bez razloga. Ništa ne boli kao kad znaš da si nevin, a netko te ruši riječima. Kleveta i lažna optužba ne oduzimaju samo tvoj ugled, nego i mir. Ali što ako ti kažem da se i s tim možeš nositi dostojanstveno, mirno i u Božoj sili? Dobrodošli na kanal Povratak pravim vrijednostima. Zahvaljujem na pretplati i na vašim komentarima. U svijetu punom glasina i brzih osuda teško je ostati tih kad te netko nepravedno napada. Prirodno je da želiš odgovoriti, opravdati se, dokazati istinu. Ali Božja riječ nas uči nešto dublje. Da istinu ne moramo dokazivati svima, jer ona sama s vremenom pokaže svoje lice. Isus je rekao: ništa nije skriveno što se neće otkriti, niti tajno što se neće saznati. Bog vidi. Bog ima svoje vrijeme i kad će razotkriti svaku laž. Istina će se otkriti. Kada te netko kleveće, najteže je šutjeti. Ali pogledaj primjer Isusa. Optužen, ismijan, lažno svjedočen, a ipak nije uzvraćao. Zašto? Jer je znao da je Očev plan iznad ljudskih riječi. Kada znaš da si u Božoj ruci, onda ti nije potrebno ljudsko priznanje. Ne moraš se opravdavati onima koji ne žele uopće čuti ono što želiš reći, uopće ne žele čuti istinu. Bog zna tvoje srce i to je dovoljno. Bog zna što se zapravo dogodilo. U psalmu piše: tko je klevetnik svoga bližnjega, toga ću ušutkati. Tko je oholih očiju i naduta srca, toga neću podnositi. Drugim riječima, Bog sam obračunava s klevetnicima. Tvoje je samo da ostaneš čist, miran i vjeran. Ne uzvraćaj istom vjerom. Zlo se ne pobjeđuje zlo, nego kako kaže apostol Pavao: ne daj se pobijediti zlom, nego dobrim svladaj zlo. To znači, kad te netko lažno optuži, ne spuštaj se na njegovu razinu, ne širi dalje priču, ne pokušavaj se osvetiti. Sjeti se, laž ima kratke noge, kako kažu, ali istina trči maraton. Pogledaj Josipa, lažno optužen od Putiforove žene, završio u zatvoru. Ali Bog je iz te nepravde izveo blagoslov i postavio ga kao upravitelja cijelog Egipta. Ponekad te laž dovede točno tamo gdje Bog želi da budeš. Kako sačuvati mir? Kad te netko provocira, pokušava te izbaciti iz ravnoteže, zapamti, njihova moć traje samo onoliko koliko ti dopustiš. Ne reagiraj na svaku laž. Ne troši energiju na one koji ne žele čuti istinu. Usmjeri svoj pogled prema onome koji te poznaje u biti do srži. Filipljanima 4.7 kaže ovako: i mir Božji koji nadilazi svaki razum čuvat će vaša srca i vaše misli u Kristu Isusu. To je ključ. Tvoj mir nije u tome što ljudi misle o tebi, nego u tome što Bog zna o tebi. Pravda dolazi u Božje vrijeme. Možda se čini da klevetnici prolaze nekažnjeno, ali Božja pravda ne kasni, ona samo dolazi u svoje vrijeme. I kad dođe, dolazi potpuno. Ponekad Bog dopušta da prođeš kroz nepravdu, da bi ti pokazao koliko si jak kad ne uzvraćaš i da bi kroz tvoju reakciju drugi vidjeli Krista. Zato ne gubi nadu, ne brani se ljudskim oružjem,
Prepusti stvar onome koji vidi i najskrivenije namjere. Prepusti to Bogu. Gospodin će se boriti za vas, a vi budite mirni. Ostani miran u istini. Ne daj da te tuđa laž udalji od vlastitog mira. Ne daj da te to uznemiri. Jer kad ideš s Bogom, kad radiš ispravno, tvoja istina uvijek pobjeđuje. Znaj da tvoja vrijednost ne ovisi o tuđem mišljenju. To je prva i najvažnija stvar. Zapamti, ljudi mogu reći što god žele, ali to ne mijenja ono što ti jesi. Tvoja vrijednost dolazi od Boga, ne od popularnosti među ljudima ili vršnjacima. Drugo, nemoj reagirati bijesom. To je ono što provokatori zapravo žele. Kad netko želi izazvati svađu, traži reakciju. Ako je ne dobije, gubi moć. Umjesto ljutnje, pokaže samokontrolu. To je prava snaga. U Izrekama 15.1 kaže ovako: blag odgovor ublažava gnjev, a gruba riječ podiže srdžbu. Ako situacija postane fizička, neka se odmah udalji i potraži pomoć odrasle osobe, roditelja, učitelja, recimo trenera ili gdje god se nalaziš. To nije kukavičluk, nego mudrost. Bog ne traži da se borimo šakama ili tučom, nego da sačuvamo mir. Treće, neka uči birati svoje društvo. Shvati da nije svaki prijatelj pravi prijatelj. Bolje imati 2 iskrenih ljudi u sebe nego 10 koji zapravo te vrijeđaju. 1. Korinčanima 15.33: loše društvo kvari dobre običaje, kaže. Treba pomoći osobi da pronađe bolje društvo, gdje god može to učiniti. Zdravo okruženje. Potrebno je 4. razvijati unutarnju snagu kroz vjeru. Kada imaš osjećaj da Bog je uz tebe, nećeš se osjećati više usamljeno i slabo. Ako su uvrede učestale ili postaju fizičke, to više nije dječja svađa, to je nasilje. U tom slučaju roditelj, učitelj ili školski pedagog treba znati sve detalje. I znaj da to nije tužakanje, nego zaštita pravde i mira. I na kraju, sjeti se Isusovih riječi: blago progonjenima zbog pravednosti, jer njihovo je kraljevstvo nebesko. Bog vidi svaku nepravdu. Ako naučiš ostati miran, ne uzvraćati zlom i čuvati čisto srce, to je puno bolje. Ako danas prolaziš kroz klevetu, ogovaranje, lažnu optužbu, nemoj zaboraviti, ne moraš se braniti. Tvoj život, tvoja djela, tvoja čistoća i pravednost su tvoja najbolja obrana. Bog zna i On će u svoje vrijeme sve izvesti na svjetlo i sve izvesti na dobro. Do sljedećeg puta.